Dragi naši saradnici, dragi gosti, dobar dan, dobrodošli. Evo još jednu godinu zaredom naša tradicija, već možemo slobodno reći, BITEF u Novom Sadu ili još preciznije BITEF u Srpskom narodnom pozorištu. Ovoga puta sa dve predstave koje će nam najaviti prvo u vidu dobrodošlice naš upravnik Aleksandar Milosavljević, potom direktor, sada možemo da kažemo direktor BITEF-a Miloš Latinović, selektor, odnosno koselektor Anja Suša i Jelena Bogavac koja je zadužena za blog i za internet strane i opcije ovog festivala, teatra i čitave manifestacije. Pa ćemo, eto i tim redom u stvari da vas čujemo. Saša, izvoli, uvek volimo kada nam vidite tu i nekako se radujemo da vidimo svetsku produkciju ili barem delić nje u našem pozorištu. Hvala, Bojana. Pa, ja znam jednu divnu priču i nekoliko puta sam je pričao i ne mogu da odolim da je ponovo ne ispričam. Pre dosta godina Jovan Ćirilov se zatekao u SAD-u i trudio se da vidi što veći broj predstava koje bi mogla budu interesantne, razume se, za BITEF. I čuo je da negde, ajde recimo da je to Centralna Amerika, negde, ne znam gde je u SAD-u, neka trupa koja je bila vrlo interesantna, pozorišna trupa, priprema neki komad. I pošto je on znao o njima dosta, a nije ih nikad gledao, onda je odlučio da ode tamo, negde, i da vidi predstavu. I nenajavljen stigne u taj grad i dođe na blagajnu i kupi kartu. Ali pošto je u poslednji čas stigao, dakle, nema nikakvu informaciju, sem naziv trupe i ne zna kako se predstava zvala. I uđe u salu i odgleda predstavu u kojoj se radi o tome da ta trupa priprema predstavu za BITEF i očekuje Jovana Ćirilova da dođe da vidi predstavu. Oni su ljudi bili u frasu kad su posle predstave shvatili da ih je gledao Jovan Ćirilov. To je bilo nekada. Nekada kada je BITEF bio spona koja je onako pukotina na gvozdenoj zavesi koja je delila Evropu i Beograd je tada bio mesto gde se susreću umetnici sa istoka i sa zapada, a kolateralna posledica tih susreta i razmene informacija i jedine prilike da će jedni druge da gledaju, bila je publika Beograda i Srbije i tadašnje Jugoslavije koja je sticala dragocene informacije i mnogi, ako ne i svi ovde prisutni, su se školovali na BITEF-u i to školovanje, koliko god bilo neformalno, jeste nešto što mislim da je značajan deo naše edukacije koju imam. Šta se promenilo umeđu vremenu? Promenilo se da više nema gvozdene zavese, da se istok i zapad mešaju na mnogim drugim festivalima, ali ono što je ostalo to je da je BITEF ta informacija i to BITEF uspevo uprko svim nedaćama i svim ekonomskim krizama i drugim krizama kroz koje mi neprestano prolazimo, jer kao što znamo, mi smo u tranziciju ušli kad je javljeno da je Josip Broz bolestan i od tada smo u drami, od tada smo u procesu nekog prelamanja i ne znamo gde, nismo baš uvek sigurni da znamo gde idemo i kuda nas vode. BITEF je ostao, dakle, za sve to vreme taj svetionik koji nam pruža te informacije neizmerno dragocene. Ja sam uvek i ljut i tužan kada u selekciji BITEF-a neko nađe za shodno da kritikuje ovu ili onu predstavu i da kaže ona nije BITEF-ovska. Meni mnogo više znači i mnogo više me pogađa što u našoj produkciji, u produkciji pozorišta ove države, nema još više BITEF-ovskih predstava. A o tome kako ljudi mađioničarski iz direkcije BITEF-a dolaze do para i kako obezbeđuju materijalna sredstva da dovedu trupe na BITEF, to je nešto što će, pretpostavljam, ljudi koji imaju najneposrednije iskustvo u toj vrsti drame, da kažu nešto. E sad, kad se sve to događa kod nas, i kad sam ja srećan, uveren sam i publika srećna, mi ovde u Novom Sadu imamo ekstra priliku da vidimo neke predstave od kojih se mnoge uopšte ne igraju u Beogradu. Što znači da i publika dolazi ovamo, da publika ima prilike da vidi Novi Sad, priliku da vidi Novi Sad, da uđe u Srpsko narodno pozorište. I eto, tako je pre 2 godine ovde došao i Manfred Bajharts, istini za volju ne prvi put, ali on je, ja volim da kažem, Jovan Ćirilov evropskog teatra, jedna od najmarkantnijih ličnosti evropskog pozorišta. Dolazi i drugi ljudi i eto, informacija i u Srpskom narodnom pozorištu odlazi negde. I to je jako značajno, osim, ili ne osim, nego na prvom mestu, čitav jedan repertoarski tok Srpskog narodnog pozorišta već, evo, 11 godina. Mi gradimo taj tok na, ne može se reći, estetici BITEF-a, ali tako nešto ne postoji, ali ajde da budem možda i radikalniji, na ideologiji BITEF-a. I jako nam znači kada dolaze predstave iz inostranstva, kada dolaze predstave BITEF-a, da ljudi, ovdašnja publika, vidi da nismo baš potpuno ludi, da to korespondira sa nekim tokovima, sa nekim estetikama, sa nekim rediteljskim poetikama, sa nekim prosedejima, drugačijim od onih koje smo navikli da gledamo u našoj domaćoj teatarskoj industriji. Zato... Posrnulo je industriji, da. Posrnulo je odavno. Posrnulo je industriji. I zato ne pada na pamet da kažem mojim prijateljima dobrodošli u Srpsko narodno pozorište, ovo je njihovo pozorište. I ovo je njihovo pozorište ne samo u danima kada gostuje BITEF, ovo je prosto njihov teatar. Hvala vam što ste tu. Hvala tebi, Saša. Miloš, evo sada je od pre nekoliko dana zapravo umesto VD-a direktor i znatno je lakše planirati 4 godine u pozorištu tog karaktera, dakle BITEF teatar je ipak nešto sasvim posebno, ali verujem da planovi već postoje i da je, tako reći, već sve urađeno što se tiče ovogodišnjeg BITEF-a, ali da pored toga ima još nešto možda što bi trebalo da kažem. Pre svega da vam se zahvalim što ste došli, drago mi je da možemo da popričamo o našem zajedničkom projektu, obično sad svi govore o projektu, pa onda ću ja upotrebiti tu retko spominjenu reč. Ali ja zaista mislim da Pokrajina Vojvodina, Novi Sad i Srpsko narodno pozorište su partneri BITEF teatru i BITEF festivalu iz prostog razloga što je taj odnos već dugo prisutan i taj odnos je baš napravljen na jednoj strategiji koja uvažava sve 4 strane, da tako kažem, jer Srpsko narodno pozorište se ovde ne postavlja kao neko ko je puki domaćin i mesto gde se održavaju 2 predstave u ovoj godini BITEF festivala, nego neko ko je zaista partneri koji nam omogućava da u punoj meri zadovoljimo sve kompleksne uslove koje jedna produkcija ima. Grad Novi Sad je takođe podržao finansijski dolazak 2 trupe u glavni grad Vojvodine, a naravno tu je i partnerstvo sa Pokrajinom Vojvodinom koja takođe finansijski podržava ovu priču. Mislim da ćemo 2 predstave vidjeti ovde, od toga su obe, da kažem, premijerno, jedna litvanska predstava Naš razred je jedino na BITEF-u i jedino u Novom Sadu, tako da će Novi Sad to imati kao ekskluzivitet i to je nešto što je i naš plan i naša, na neki način, partnerska obaveza. Zbog toga bih voleo zaista da sala bude puna i da na neki način to bude definicija BITEF u Novom Sadu, odnosno da je BITEF i u Novom Sadu, ne samo u Beogradu. Ja zaista lično smatram da BITEF nije samo beogradska priča, niti je to priča iz kruga dvojke, nego da je to nešto što nam treba u ovim vremenima, pogotovo kada je kultura uvek, ajde da kažemo, i tu vrlo retko pomiljenu reč na margini, ali nama ne preostaje ništa drugo nego da mi pomeramo te granice, jer ne vredi čekati, moramo nešto da učinimo. Beograd i Novi Sad u pogledu to rade i ja se nadam da će možda od sledeće godine ili neki tamo, još neki grad biti ovako dobar partner kao Novi Sad i Pokrajina Vojvodine i da ćemo moći da nešto od BITEF-ovske produkcije vidimo možda, eto, da kažem i u Nišu. Što se tiče same organizacije, mi smo mala kuća, 20 zaposlenih, imamo dve pozicije koje pokrivamo, da tako kažemo, jedna je BITEF teatru, druga je BITEF festival, uglavnom rade svi sve. Moj veliki prijatelj i ovdje prisutni Biki Radunić uvek polu u šali, polu u zbilji kaže nije lako napraviti festival i zaista ja nemam previše iskustava kada se pravi i organizuje jedan festival, ali evo sada imam zaista tu mogućnost da vidim kako to iznutra izgleda. Uglavnom sam bio dobar gost na festivalima, što je mnogo lepše nego biti u organizaciji, ali ovo je zaista ozbiljna jedna priča. Mi ćemo imati negde oko 250 gostiju što se tiče trupa, znači glumaca, tehnike, pratilaca, a najavljeno je negde oko 35-40 ljudi koji će pratiti festival, gostiju festivala, novinara. Imaćemo novinare koji već dugo nisu bili, Vanja će mi možda i pomoći, znači iz Gardijana, francuski kanal RT je takođe najavio svoje prisustvo i ja sam lično izuzetno zadovoljan takvom pažnjom i sveta koja stiže prema BITEF-u, jer BITEF jeste uz nekoliko još važnih tačaka, da ne kažem brendova koje srpska kultura ima, nešto što izvan naših granica ne treba posebno objašnjavati. Kada odete, pogotovo se to odnosi na region i šire, kada kažete BITEF, to je vrlo jasno o čemu se radi. Ne trebate sad da pozorišni festival, nove pozorišne tendencije. Kada kažete BITEF, to je jedna referenca koju ne treba posebno da dalje objašnjavate. Malo takvih stvari imamo, ali ja se nadam da će u budućnosti toga biti više i da ćemo mi kroz kulturu napraviti nešto što je pozitivna priča o nama. Zbog toga i sve ovo radimo. Zbog toga je BITEF u Novom Sadu. Želim, kažem još jednom svima da se zahvalim. Ono što još mogu da kažem to je da smo jako uzbuđeni svi zbog toga što BITEF počinje sutra, što imamo 13 predstava na repertoaru različitih autora, pogotovo sam jako zadovoljan što imamo jedan poseban odabir izuzetno značajnih, cenjenih, etabliranih ili ne znam koji više pite da upotrebim reditelja iz regiona. Ja mislim da ima sigurno još zanimljivih reditelja u regionu, ali nemaju ove godine možda tu produkciju, ali i Borut Šeparović, i Lorenci, i Andraš Urban, i Oliver Frljić, i Borut Šeparović, svi su zaista već na ovim prostorima jako poznati ljudi koji imaju već, da kažem, i svoje fanove ovde. I to je nešto što, eto, u određenom smislu preporučujem. Naravno, za ove velike predstave koje možete da vidite samo na BITEF-u, a to se odnosi na predstavu Warlikowskog i Luka Persevala. Tako da, eto, to je ukratko ono što mogu da kažem kao neku najavu. Naravno, ako u ovom delu organizacionih i drugih pitanja ima nekih interesovanja i pitanja, rado ću odgovoriti. Hvala. Hvala Miloše. Evo, Anja Tomana Miloš i dao šlagvort za priču. Čime ste se vodili ili rukovodili kada je reč o izboru predstava za ovogodišnji BITEF? Da li je i koliko bilo kompromisa i šta biste izdvojili kao značajno ili možda čak i spomenuli redom sve, pošto je svaka predstava na svoj način veoma bitna ako se našla na ovom festivalu? Kompromisi uvek postoje, moraju postojati da bi se nešto uopšte uradilo, ali ti kompromisi nisu uvek u vezi sa financijama, neki put su i u vezi sa raspoloživošću određenih teatara koje planiramo da pozovemo u određenom trenutku. Meni je drago što posle nekoliko godina pokušaja da dovedemo Luka Persevala na BITEF, evo to se konačno ove godine i događa sa predstavom Front. On je baš recimo jedan od tih autora koji jednom prilikom nije došao zbog problema s našim financijama, a jednom zbog toga što nije mogao da se uklopi u naše termine. To je nešto što se događa često, festivala ima puno. U ovom trenutku, u godini, u našem neposrednom okruženju ih ima nekoliko i svi su internacionalni i svi imaju dobru reputaciju, recimo Festival Svetskog kazališta u Zagrebu ili Festival u Nitri, koji je otprilike jedan i drugi se preklapaju sa BITEF-om, a onda i MES u Sarajevu vrlo brzo po završetku BITEF-a. I u celoj toj priči je jako važno definisati neki sopstveni identitet da biste uopšte nekome bili zanimljivi. Možda prvo da evo kažem par reči o tome, pa ću se vratiti na ovogodišnju selekciju koja je i sa tim u vezi. Što se tiče te priče o identitetu, Saša je napravio odličan uvod kad je pominjao tu pukotinu u gvozdenoj zavesi tokom hladnoratovske podele sveta, kada je BITEF, ali i SFRJ u kojoj je BITEF nastao, imala određenu političku poziciju koja je bila mnogo bolja i povoljnija za sve, pa i za jedan pozorišni festival, nego što je to danas slučaj. Ovaj festival je osnovan od strane tadašnje Jugoslavije sa idejom da se promoviše neo-avangarda u pozorištu, odnosno da se promoviše jedan savremeni imidž jedne mlade države koje je bilo stalo da svoj imidž gradi kroz kulturu, što se za ovu današnju državu, a i neke koje su umeđu vremenu postojale, ne bi, kao što svi znamo, moglo reći. Problem je u tome, znači to je jedan od problema, prvo, ni kultura uopšte u zemlji u kojoj živimo, a samim tim ni jedan pozorišni festival, pa makar to bio i BITEF, sa tolikim stažom i tolikim trajanjem, nije prepoznat kao nešto što je supstancijalno značajno za formiranje nekog identiteta, nacionalnog, političkog, kako god. Prvih 50 godina je najteže. Dakle, posle će biti daleko lakše. I to je jedan problem sa kojim se mi već permanentno nekoliko godina suočavamo. On se najbanalnije ogleda u tome da je budžet koji mi poslednjih godina raspolažemo bukvalno prepolovljen u odnosu na pre samo 5 godina. To je jedan problem i koji vodi ka tim kompromisima od kojih smo krenuli. A drugi problem je jedno hronično odsustvo interesovanja i zapravo poznavanja strukture i načina vođenja jednog ovakvog festivala. Ako želite da on zadrži reputaciju internacionalnog i, mislim, ugled internacionalnog, ne samo reputaciju, nego i način na koji internacionalni standarde, u stvari, jednog ozbiljnog internacionalnog festivala. U vreme kad je BITEF osnovan, on je bio među prvime, on spada u porodicu najstarijih evropskih festivala, zajedno sa recimo Avinjonskim, koji je nekoliko godina stariji, ne znam, Wienerfest, Vohen i još neki festivali u okruženju, ali nije ih bilo mnogo. I u principu to je jedna privilegija preko koje se kod nas tako lagodno prelazi i to se uzima kao nešto što se podrazumeva, a naša publika nije svesna toga često, publika čak i jeste, ali možda kulturna javnost nije u dovoljnoj meri svesna toga da je istorijat BITEF-a u stvari istorijat pozorišta od, ne znam, druge polovine 20. veka do današnjeg dana i da vi zaista lupom možete da pronađete imena značajna, pozorišna sa internacionalnoj teatarske scene koja nisu makar jednom bila na BITEF-u i to najčešće u real time-u, dakle u trenutku kada su zaista bili na vrhuncu svoje karijere. To nešto govori, mislim, i o reputaciji ovog festivala, ali govori i o jednom pametnom i dobro postavljenom i smelo postavljenom konceptu koji su ustanovili Mira Trailović i Jovan Ćirilov 67. godine, a koji je srećom tada naišao na političku podršku i dobio je dobre uslove da funkcioniše uprkos osporavanjima koja su pratila ovaj festival od bukvalno prvog izdanja do današnjeg dana. I otud ta čuvena rečenica Mire Trajlović koju ja volim da citiramo, koja glasi samo da se priča o BITEF-u, pa makar i dobro. Što se tiče ovogodišnje selekcije, uprkos ovom tužnom uvodu, koji je naša realnost i ja osjećam kao svoju moralnu obavezu da to svaki put napomenem. Želim da kažem da ovogodišnja selekcija se nije formirala u skladu, dakle nije kolateralna šteta loših finansijskih okolnosti, nego je u startu vrlo dobro i precizno promišljena u skladu sa tim okolnostima. Za razliku od prošle, recimo, 2 godine kada smo mi stalno bili neprijatno iznenađivani tokom rada na BITEF-u neprestanim smanjivanjem budžeta, i to je vrlo često i do posle završetka festivala ostajala potpuna misterija kada ćemo koliko tačno novca dobiti, i samim tim smo u hodu nekako prilagođavali festival tim okolnostima. Ove godine smo, eto, to je jedan pozitivni pomak, makar pravovremeno dobili informaciju o tom budžetu takvom kakav je, i u skladu sa njim smo u startu počeli da razmišljamo. Tu se nametnula još jedna snažna referenca, to je godišnjica Prvog svetskog rata. Mi smo znali da će, to si već pre godinu dana, još i pre nego što je prošli BITEF završen, da će to biti nešto čime ćemo se svakako baviti. I onda smo u startu izoštrili fokus i bavili se produkcijama koje na neki način ulaze u temu. Ja takođe želim da kažem, a da ne oduzmem puno vremena, da ta tema nije bila shvaćena na istorijsko, odnosno na komemorativno-muzejski način, već kao jedna tačka, u stvari, polazišna za promišljanje istorije 20. veka. Ideja je bila, u stvari, da se u skladu sa nekim savremenim tezama koje preovladavaju u istorijskoj nauci, o tome da Prvi svetski rat nije ograničeni događaj u vremenu i prostoru koji je trajao 4 godine, već zapravo početak ozbiljnih, daleko složenih i dugotrajnih političkih i društvenih procesa koji su obeležili istoriju Evrope po završetku Prvog svetskog rata pa do današnjeg dana. Dakle, u skladu sa tom tezom smo mi koncipirali ovogodišnji festival, i predstave koje se nalaze u selekciji se naravno ne bave sve Prvim svetskim ratom, neke se bave eksplicitno njime, to možete da vidite, da sad ja ne objašnjam svaku predstavu ponaosob, ali to su, recimo, predstave Front pomenutog Luka Persevala, Bojno polje sećanja, kao primer jednog dokumentarističkog pristupa ovoj temi, takođe iz Nemačke, u produkciji HAU, zatim naša 2 projekta, Biljane Srbljanović i Milane Marković, i to biće zanimljivo, u stvari, da vidimo tu neku lokalnu i zapadnu perspektivu istog događaja. A s druge strane, postoje projekti koji se bave nekim drugim istorijskim datumima ili procesima, ali koji se opet u nekom širem smislu mogu dovesti u vezu sa ovim jubilejem koje ove godine obeležavamo. Tu je, naravno, Drugi svetski rat, to je pitanje antisemitizma u Evropi kroz tekst Tadeuša Slobodžanjeka, to je predstava koja se ekskluzivno igra u Srpskom narodnom pozorištu. Ne znam da li sada želite da kažem nešto više o tome ili ćemo doći do te. Pa, prvo želim da kažem da je to jedna od najmarkantnijih produkcija na ovogodišnjem BITEF-u i da je Novi Sad na neki način privilegovan što ima toliko veliku scenu kakvu niko u Beogradu nema, pa vrlo često neke od najznačajnijih, i širu, da, pa vrlo često neke od najznačajnijih bitefovskih produkcija, čak i pre nego što smo ustanovili ovu saradnju, su imale prilike da budu viđene isključivo u Novom Sadu i nigde drugde. Mislim, naravno, na Marta Alera, mislim na Jürgena Goscha, na predstavu koja je pobedila te godine Macbeth pre nekoliko godina, i tako redom, da ih sada ne nabrajamo. Ovo je jedan od tih slučajeva. Ovo je jedna vrlo upečatljiva evropska produkcija, prošlogodišnja, namerno ne kažem samo litvanska, nego baš evropska, jer je ova predstava izazvala veliku kontroverzu u Evropi, naročito u istočnoj Evropi. Ona je dobila najveće litvanske nagrade pozorišne za prošlu godinu, uključujući i nagradu rediteljki predstave Jani Ross za najbolju predstavu, zatim nekoliko glumačkih i tako dalje, ali bez obzira na to je napravila veliku pometnju u litvanskom društvu, Ta predstava je otprilike imala premijeru u vreme prošlog BITEF-a. Reč je o jednom od u ovom trenutku najčešće insceniranih tekstova na mnogim evropskim scenama, koji tretira problem antisemitizma u kontekstu poljskog društva, što je velika i bolna tema, koju inače dodiruje još jedna predstava u godišnjoj selekciji, reč je o Apoloniji Krzysztofa Warlikowskog, koji je inače tradicionalno posvećen ovoj temi u svom radu, već godinama, ali u slučaju litvanske predstave rediteljka je dakle aplicirala ovaj problem na litvansko društvo, što je tek tamo tema o kojoj se retko i nerado govori, i to je napravilo mnoge bure i pometnje, i što je onda navelo mnoge evropske programatore da se pozabave ovom predstavom. Razvela se prava mala polemika u pozorišnim krugovima, internacionalnim u vezi sa ovom predstavom, tako da vi dobijate nešto što je stvarno ono u ovom trenutku vrlo interesantan i tražen i diskutovan projekat u nekom širem međunarodnom kontekstu. I drago mi je zbog toga. Ova predstava traži strpljenje, dugačka je, traje skoro 4 sata sa pauzom, ali mislim da nudi i nagradu pozorišnu, ono u najboljem značenju tog pojma, onoj publici koja bude strpljiva. Osim toga, evo, posvetit ću malo pažnje i drugom projektu čije se prva izvedba na BITEF-u događa u Novom Sadu. Reč je o predstavi Communitas, autora Ane Vujanović i Saše Asentića, koja je nastala zapravo u Novom Sadu i izvešće se u Novom Sadu i u Beogradu. Ova predstava spada pod onaj deo selekcije koji smo ove godine nazvali lecture performance-om, odnosno predavanje performance. U pitanju je jedna izvođačka praksa veoma prisutna u savremenoj umetnosti, pre svega vizualnoj, ali i u nekim drugim formama, sve češće i u pozorišnoj. U pitanju je naša ideja da sloganu nove pozorište tendencije, koji je osnivački slogan BITEF-a i koji se odnosio na neo-avangardno nasleđe ovog festivala koje prosto više ne postoji u realnom vremenu i u praksi savremenoj, da mu damo neki novi značaj i da ga više ne primenjujemo na selekciju u celini, kao što je to do sada bio slučaj, nego na jedan deo koji tretira određeni pravac ili kretanja ili tendenciju ili trend u savremenom pozorištu. Ove godine je to lecture performance i upravo predstava Communitas čini jednu od 3 predstave koje spadaju pod ovaj mali odeljak, u ovaj mali odeljak glavne selekcije. Druge 2 predstave su Bojno polje sećanja, pomenuto, iz Nemačke, i veoma dirljiva produkcija iz Švajcarske, po kojoj je i ceo festival ove godine dobio ime Past is Present, ili prošlost je sada. U skladu sa tim, za one koji su zainteresovani i koji će možda biti u Beogradu pre izvođenja predstave Communitas u Narodnom pozorištu, bit će upriličeno jedno malo predavanje neformalnog tipa na temu lecture performansa, koje će održati Jelena Vesić, istoričarka umetnosti, poznata između ostalog i po izložbi lecture performance koju je prošle godine postavila u Muzeju savremene umetnosti u Beogradu. Pored svega ovog što sam rekla, želim još da napomenem i to da se ove godine BITEF ne otvara na tradicionalno glamurozan način kako smo to navikli proteklih godina, ne zbog para, to moram da naglasim, nego i čisto isključivo iz ideoloških razloga, sa idejom da u taj koncept propitivanja prošlosti uđe i propitivanje prošlosti samog BITEF-a, odnosno konverzacija sa prošlošću ovog festivala, koju pre svega pokrećemo mi sami, a nadamo se da će i drugi tu naći nešto što je njima zanimljivo. Na ovu temu, kao što znate, ovaj festival je originalno imao naziv BITEF 212, jer su prvo izdanje ovog festivala održavano u ateljeu 212, u daleko manje glamuroznoj i balskoj atmosferi nego što je to bio slučaj proteklih godina. Nešto slično će se dogoditi, mislim, i sada, pošto festival otvara predstava Boruta Šeparovića, jednog od najmarkantnijih hrvatskih reditelja, ali i sa evropskom reputacijom, poznatog BITEF-ovoj publici, naročito po prošlogodišnjem izvođenju predstave 55+, koja je dobila specijalnu nagradu i bila vrlo draga publici prošlogodišnjeg BITEF-a. On ove godine otvara BITEF na jedan vrlo direktan i bučan način, mislim, pošto se radi o velikoj količini decibela, u bukvalnom smislu, ali i u svakom drugom. Dakle, veoma glasno otvara ovaj BITEF predstavom čiji naslovno mnogo kazuje, možda nas na nešto i poziva, a možda i ne, vidjet ćemo, koja se zove Gdje je revolucija Stoko. Predstava ova se originalno zvala Mali čovjek želi preko crte i bila je posvećena i dalje je jednim svojim delom posvećena propitivanju tog jednog revolucionarnog potencijala ploče Pakita Ranžman, koja je, kao što znate, napravila veliki uticaj na muzičku industriju početkom 80-ih, ali i na društvo tadašnje Jugoslavije. Njega je zanimalo u stvari kako ta pobuna funkcioniše u današnjem kontekstu, neoliberalnom kontekstu, i izvorno, u izvornoj verziji ove predstave u Zagrebu, koja je izvedena pre nekoliko meseci u Zagrebu, te pesme, znači Mali čovjek želi preko crte, Moje su nebo vezali žicom i tada Krokodili i ostalo što svi vrlo dobro znamo, su izvodili predstavnici, po mišljenju Boruta Šeparovića, marginalizovanih skupina u hrvatskom društvu. To vam piše u katalogu, ali to su starci, homoseksualci, Srbi i tako dalje, koji su bili okupljeni u jednu vrstu zbora ili hora koji je pevao te pesme. U međuvremenu se dogodilo to da Borut Šeparović od pojedinih autora sa ploče Pakita Ranžman nije dobio autorska prava za neke numere. Ja neću sada otkrivati detalje, verujem da će se to čuti i videti i verujem da će on sam govoriti o tome. Nešto od toga i piše u našem katalogu. On je morao da modifikuje svoju predstavu i onda je samim tim na određeni način to uticalo i na koncept te predstave, ne samo u formalnom smislu kada je reč o promeni naziva, nego je to odjednom od predstave o pobuni, između ostalog, postala i predstava koja tretira pitanje komodifikacije pobune, odnosno pitanje ekonomije intelektualnog vlasništva u savremenom kontekstu, pitanje umetničke slobode, pitanje upotrebe nekakvog umetničkog nasleđa i tako dalje. I verujem da će u tom smislu ta predstava koju ćemo videti na otvaranju festivala će biti jedna nova predstava koju nikad niko u stvari nije video, uključujući ni mene koja sam gledala prethodnu predstavu. I mislim da će to biti veoma uzbudljivo iskustvo koje će po nekom duhu i potencijalnoj subverzivnosti ličiti na neka od prvih izdanja ovog festivala, kada su tu bili, ne recimo, Living Theatre, tadašnje političko pozorište 60-70 godina, New Theatre, znači Bread and Puppet, Schechner, Performance Group i tako dalje. Dakle, taj početak najavljuje u stvari jedan ton festivalu, a onda ćemo moći da vidimo, i ovo je zaista posljednja rečenica, znam da sam udavila, ova predstava će dati ton celom festivalu, gde ćemo onda moći da vidimo zaista najrazličitije vrste pozorišta, od klasičnog, repertoarskog i velikih evropskih teatra poput Alije teatra ili, ne znam, Novog teatra Krzysztofa Warlikowskog u koprodukciji sa Viljonskim festivalom, Litvanskog narodnog, do, ne znam, Montaž Troja, nekih manjih teatara iz regiona, od klasičnih predstava koje se zasnimaju na dramskom tekstu do nekih novih produkcija koje se kreću u nekim graničnim formama između pozorišta i drugih umetnosti. Sve u svemu, selekcija je vrlo koherentna, tematski povezana i međusobno, ali i sa temom festivala, pa sad svako treba da izabere ono što ga najviše zanima. Hvala. Hvala mnogo, Anja, za ovu zaista detaljnu iscrpnu najavu. Mislim da ste nam približili napred, približili ste nam festival u svakom pogledu i očigledno je pred nama još jedan vrlo uzbudljiv BITEF, nešto tako. Ali jednako je važno da bude u svakom pogledu aktuelan, pa i kada reč o blogu, internetu, pa evo ja... Tako, evo ja ću jako vas još jednom i još brže pozdraviti i reći da sam naravno, kao što i znate, već izvestan niz godina u prilici da se bavimo onime što ostaje zapravo u arhiviranju, štampanim medijima, odnosno ono što o toj efemernoj umetnosti nakon festivala i nakon dugog niza godina i dalje može da progovori. Milana Bogavac isto takođe na mestu urednice kataloga ne znam koliko godina unazad, ja sada uređujem sajt i blog, jako sam koncentrisana da rad na blogu i ove kao i svih godina do sada u stvari okupi dovoljno mnogo mladih ljudi da im se pruži ta prilika da na vreme još na studijama počnu da promišljaju i da osjećaju BITEF kao neku izvesnu školu mišljenja ili situaciju, polaznu tačku za promišljanje pozorišta. I ove godine tu su u redakciji bloga nalaze se i odavno, kako da kažem, afirmisani dramski pisci kakvi su Filip Vujošević, Olga Dimitrijević, Maja Pelević, ali i pored njih sasvim mladi, najmlađi nikad upoznati studenti režije i dramaturgije i takođe jedna srednja generacija mladi koja radi u sklopu tih 20-30 ljudi koji se okupljaju oko bloga i sajta i uopšte štampanih medija koji izlaze ispod krova BITEF-a. Neki od njih su i tu. Da, eno su. Oni su ono što je BITEF. Oni su tu da BITEF ne bi postao jedan muzej fraza sam u sebi dovoljan, samo dovoljan u tim ugodnim stolicama, negde u velikom Sava centru i tako dalje, nego upravo taj neki zdravi duh mladog i uvek mladog BITEF-a je nešto zašto su oni direktno odgovorni, a mi smo direktno odgovorni da im tu priliku pružimo. Sloboda pisanja na blogu i promišljanja BITEF-a velika je kao i sloboda koju BITEF nudi u svojoj selekciji. Znači, gotovo da ne postoji neki vid destruktivne cenzure koju će ovi mladi i malo stariji ljudi prolaziti. I naravno, medijski blog se uvek trudi da se poveže sa drugim medijima koji BITEF prate i jako smo skloni i spremni, kao što znate, da sve vaše priloge i tekstove koji nam se čini da su zanimljivi za prezentaciju, ponavljamo i na blogu i vice versa, od vas očekujemo da budete koncentrisani na to šta se na tom blogu piše. Hvala vam. Mogu samo da dodam jednu stvar koja se tiče relacije SNP-a i BITEF-a, ali da podržim u stvari ovo što je Saša rekao o poziciji SNP-a u kontekstu BITEF-a i neke aktualne produkcije. Ja se zaista slažem i delim mišljenje da je ovo pozorište nekako u ovom užasu koji se događa u kulturi već poslednjih nekoliko godina zaista, s obzirom na svoju veličinu, na tip teatra, na to da je to veliko pozorište sa nekoliko sektora, ansamblom Kabasto, veoma dosledno sprovodi jednu savremenu koncepciju ovakve vrste teatra, što se zasliče neke druge teatre, pa čak i u Beogradu ne može reći. Ja samo želim, nije ja tebi Vojvodo, a ti meni Serdano i to sve, nego stvarno, mislim da je ovo jeste dobar trenutak da se to konstatuje, što je između ostalog rezultiralo i time da je SNP manje više kontinuirano, ako ne svake godine, onda svake druge godine prisutan na BITEF-u. Eto. Sad si mi pokvarila finale. Pa ništa, ajmo. Ali boga mi, majke, mislim, maknuo sam Bojani, jer sam planirao, kao što sam i učinio, da iskažem pohvalu BITEF-u u kontekstu Jovana Ćirilova i nečega što je bilo. A s druge strane, da govorimo o BITEF-u danas, od kad je Anja selektorka, ja moram da konstatujem nekolike činjenice. Dakle, od 67. godine do pre 11 godina Srpsko narodno pozorište je jedan jedini put učestvovalo i vrlo je ponosno bilo na to predstavom Koštana San Krik, Mire Erceg na BITEF-u. U poslednjih 11 godina ovo je šesto pojavljivanje Srpskog narodnog pozorišta na BITEF-u u različitim kontekstima. Ove godine BITEF će prikazati predstavu Communitas na ispitu, kao što ste čuli. To je, između ostalog, koprodukcija i Srpskog narodnog pozorišta, a pre svega koprodukcija Per Arta i Teorije koja hoda. Dakle, predstava nije nastala samo ovde, nego je i koproducent Srpskog narodnog pozorišta. U zvaničnoj selekciji Srpsko narodno pozorište u poslednjih 11 godina učestvovalo 3 puta i od toga se vratilo 2 puta sa nagradom sa BITEF-om. Srpsko narodno pozorište je imalo i tu zaista privilegiju da prikaže radionicu koja je nastala u okviru asocijacije Kvartet na BITEF-u i verujte, Kvartet su činili osim Srpskog narodnog pozorišta i pozorište iz Egera, iz Nanta u Francuskoj i iz Češke republike. I naš plan, kada smo osnivali asocijaciju Kvartet i kada smo koncipirali ceo sistem rada, da jedan od segmenta naše saradnje bude i radionica iz koje treba da nastane nešto, recimo predstava. Ja sam tada predložio ljudima, ne konsultujući se sa Anjom, da možda to prikažemo na BITEF-u. To je bio toliko snažan motiv i hvala Anji koja je uvrstila i tu radionicu prateći program BITEF-a i na BITEF-u smo učestvovali 1 puta i u onome što se zove showcase, što je opet nije pomenuto, ali užasno značajno i uveren sam da su samo pare razlog što ne možemo da napravimo, kad kažem mi, mislim, BITEF, što ne može da insistira na tome da se svake godine showcase realizuje. Nisu samo pare, problem je i, mislim, pare jesu u tom smislu što je smanjena produkcija, pa vi više nemate dovoljno relevantnih projekata da napravite selekciju samo od srpskog teatra, koja je relevantna za festival ovog tipa. I zato smo mi, u stvari, promenili orijentaciju ka regionalno i više nego ka... Ali je strašno značajno, jer to je informacija koju mi šaljemo svetu. Da, da. Jer ne treba da se zavaravamo, BITEF je prilika neponovljiva u toku godine da u ovu zemlju dođe apsolutno elita pozorišnih ljudi Evrope pa i sveta. Tako da sam, evo, hteo da završim na kraju pohvalom BITEF-u i u kontekstu Anje Suša, ona mi dodatno pokvarila dramaturgiju, ali neka. Ona je rediteljka i ima prava da radi s dramaturgijom ono što smatra da treba. Ja vas da pohvalim, ovo su najlepše vođene konferencije za štampu na kojima smo se... Na što smo mi... Kao i sad bacimo svi konfete, ono kao i sad se... Bilo je reći da će biti projekcije filma, da samo preciziramo pred predstave ovde, kada će biti ta projekcija filma, koliko sati, da li je to nešto? To ja ne bih umela da vam odgovorim. Ja ću da odgovorim. Na dan kada budemo igrali predstavu, odnosno kada BITEF bude gostovao ovde sa predstavom Naš razred, biće prikazan film koji se tiče upravo ove predstave, teme ove predstave, biće u foajeu Srpskog narodnog pozorišta, ulaz je i piše, tako? Da, 16:30 sused. Da. 16:30, dakle, ulaz je slobodan i mislili smo, gospođa Vera Konjević koja uređuje BITEF na filmskoj traci, program BITEF na filmskoj traci, ja smatrali smo da je zgodno da to bude neka vrsta uvoda u predstavu i sticanja, publika može da stekne informaciju u onome što će videti i gledajući film. Naglašavam, ulaz je slobodan i izvolite. Hvala, da li ima još pitanja? Ukoliko ne, hvala vam, vidimo se na predstavama i želimo vam naravno uspešan festival kao i svake godine ili još mnogo toga. Hvala.